Pozdravljam sve nazočne. I imam dva pitanja za gradonačelnika. Ovo jedno sam najavio prošli puta, pa ću ga onda samo ponoviti. Dakle, kako je moguće da grad Trogir ima negdje oko 2500 viška birača? Jer po službenom popisu iz 2001. godine imali smo 12000 i nešto malo više od 900 stanovnika, a po toj istoj statistici negdje oko 9000 i nešto birača. Te iste godine je popis birača imao 11255 birača. Dakle, već je onda bilo 1500 viška. Prošle godine 2007. grad Trogir ima 12900 i nešto birača, što znači, ako preračunamo sa brojem stanovnika, ispalo bi da grad Trogir ima 17000 stanovnika, što nema ni u jednom službenom podatku objavljenim u gradu Trogiru ili bilo kojem drugom dokumentu gdje se drugačije navodi. To znači da je 2007. godine u Trogiru imala pravo glasa 3000 ljudi koji sa gradom Trogirom nemaju nikakove veze, a bili su upisani. Kako sam zadnji puta objasnio, naveo sam nekoliko primjera gdje sam našao i objekte, male objekte stotinja kvadrata sa 20 birača i po 10 ili više različitih prezimena. Dakle, gradonačelniče, od vas sam prošli puta tražio da se za ovaj puta pripremite i da mi odgovorite kako je to moguće i što ste poduzeli ili ćete poduzeti da to spriječite. I drugo pitanje koje se nametnulo iz nekih ovdje pitanja i odgovora. Ako je točno kako gradonačelnik kaže da je odabran, odnosno data koncesija za odvoz smeća drugom koncesionaru iz razloga što to Dobrić nije radio kako treba, onda je pitanje za gradonačelnika. Tko je onda odgovoran za nesposobnost upravljanja gradskom tvrtkom? I znači li to da će nakon ovog priznanja da grad ne zna voditi svoje komunalno poduzeće, gradonačelnik, pročelnik ili neki od direktora podnijeti ostavku? Što se tiče ovog vašeg prvog pitanja ili konstatacije, uputit ćemo što grad može napraviti, može uputiti dopis državnom tijelu da nam kaže, znači, stanje biračkog popisa na području grada Trogira. I to je službeni dokument kojega onda možemo predočiti ovom gradskom vijeću. Što se tiče ovog vašeg drugog, ja mislim da smo od komunalnoj tvrtci dosta ovdje govorili, raspravljali. Tvrtka je bila predimenzionirana, naročito odvajanjem svih ovih općina iz bivše općine Trogir. Stjecajem prilika i normalno poslovanja pojedine te općine, svaka općina je uzela novog koncesionara, nedavno i općina Okrug, tako da praktički naša tvrtka je bila predimenzionirana i jednostavno smo donijeli odluku da se izda koncesija za odvoz smeća putem javnog natječaja i s druge strane će, kako sam i zadnji put kazao, djelatnosti koje će ostati pri Dobriću, to je briga o deponiji, briga o grobljima i zadnje vrijeme prijevozničke usluge. Vjerujemo da će još nam trebati nekoliko vremena da praktički broj ljudi u Dobriću svedemo na onu mjeru koja će jamčiti profitabilnost te tvrtke i da će ta tvrtka izići iz problema kojih trenutno sada ima,
a da će što se tiče usluga, kao sam prije kazao, odvoza smeća, da će naši sugrađani biti sve zadovoljniji, a isto tako koncentracija samo na ove dvije, tri djelatnosti, ja vjerujem već se radu neki, poduzeli su neki koraci, da će i groblje biti uređenije, opremljenije, uskoro će početi izgradnja i novih grobnica. Što se tiče deponija, gospodarenje deponija će isto biti kvalitetnije, radi se na postavljanju nove vage na ulazu u deponij, isto tako radi se na izradi same dokumentacije o saniranju našega deponija. Ja vjerujem da će u dogledno vrijeme, da će tvrtka biti pozitivna, da će imati jedan broj radnika koji će jamčiti profitabilnost te tvrtke i da će, što je najvažnije, sugrađani biti, naši sugrađani biti zadovoljniji sa svim ovim uslugama koje sam prije nabrojio. Ja pretpostavljam da se nećemo trebati ispričavati mi vijećnici ovdje za postavljanje pitanja, jer ili uopće ne dobijemo odgovor, ili kažemo da ćemo ga dobiti u pismenom pa ga ne dobijemo nikada, ili dobijemo ovako jednu pričicu od nekoliko minuta koja sa pitanjem nema veze. Ono prvo pitanje sam najavio na prošloj sjednici gradskog vijeća i uopće nije bio problem, a znam da imate popis birača isto kao što su dobile sve političke stranke. Znamo da u državnoj upravi možete dobiti popis birača i da to uopće nije bio problem. Jedino je problem što gradonačelnik nije reagirao na moje traženje da se za ovu sjednicu gradskog vijeća pripremi odgovor u pismenoj formi sa kojim ću onda ja raditi, što je mene volja. Dakle, gradonačelnik ne želi dati odgovor na jedno vrlo jednostavno pitanje, a odgovor svakako zna. Što se tiče ovog pitanja oko poduzeća Dobrić, ja sam samo pitao, ako vi priznajete da je poduzeće loše radilo i da nije bilo u stanju održavati komunalni red u gradu, da znači da vi niste sposobni upravljati snjanci sa komunalnim poduzećem, a kamoli ćete sa gradom. A evo čujem, sad ćete početi upravljati sa Brodotrogirom, onda nemamo spasa, gotovo je to, ovdje je to sve kraj. Jer ćete vi raditi najbolje što možete, a najbolje što možete, kaže da ne možete. Vijećniče, molim vas. Dopustite. I druga priča, 2004. godine, ja se referiram na odgovor gradonačelnika, 2004. godine kad je HDZ preuzeo vlast, tvrtka Dobrić je, osim izuzev PDV-a, bila u plusu i sređena. Onda, pogledajte malo vaše knjige pa ćete vidjeti da je to bilo u redu. A što se tiče deponija, još onda je planirano da bude nadzorni sustav sa kamerama, upravo ste se vi suprotstavili tome. A danas imamo informaciju da i pored onih protesta i gotovo oružane pobune, imamo danas deponiranje smeća iz okolnih gradova i općina, pa čak i nekih kancerogenih materijala. E sad me opet zanima gdje su oni ekolozi od prije 5 godina.